Na Resniku je obilježena 32. obljetnica osnivanja prve bojne 4. gardijske brigade, čijih je dosta članova bilo s područja Hercegovine, a neki od njih su se prisjetili prvih dana lipnja 1991. Prva bojna se okupila ovdje u Resniku od djelatnika specijalne policije diljem zemlje. Ja sam, kao što sam rekao, bio u specijalnoj policiji Bat iz Splita. Jedan dio ljudi se okupio tu domaćih domicilnih, i od toga je stvorena prva bojna koja je krenila u prve operacije oko Drniša, pa kasnije oko Kruševa i dalje cijelom domovinom kako je 4. gardijska brigada išla po bojištu. Jedan dio ljudi je zapravo služio onu bivšu takozvanu Jugoslavensku narodnu armiju, a jedan dio ljudi još nije ni završio služenje. Jedan dio prebjega bio. Od tih prebjega koji su pobjegli iz JNA smo stvorili satniju u kojoj sam ja pripadao zapravo. A drugih većih znanja nije bilo osim par, 10-15 ljudi uz generala Jelića koje je on okupio od povjerenja, koji su nam bili kao zapovjednici u to vrijeme. Gledajući težinu, niko od nas nije razmišljao koliko je to teško ili lako. Oni koji ima potrebu, koji je kućnim odgojem ili nekim domovinskim zanosom bio opijen, on je došao. On ko nije, nažalost, nije došao ni do kraja, do Oluje nije došao u Hrvatsku vojsku. Zato ja čestitam svim mojim ljudima, oni koji su bili tu kad je trebalo, njima svaka čast, a posebna čast našim poginulim i našim nestalim, kao i eto, nestalim nam je i prvi zapovjednik Gento, još nije pronađen, njegove kosti još nisu pronađene. Zahvaljujem svim našim ranjenicima. X njih je na svim bojištima, nakon bolnice, nakon previjanja se vraća na bojišto. Nisu bježali kući na bolovanje kao neki koji se nisu htjeli ni pojaviti zapravo. Krenio sam u policiju. Iz policije sam išao u specijalnu jedinicu Rakitje. Iz Rakitja sam prešao ovdje kad su došla organizacija 4. gardijske brigade. Odmah mi srce zatitralo, ja sam se odmah vratio, čak sam planirao ostati i gore, ali nisam mogao izdržati to i onda sam tu došao i prošao sam, eto, kažem, ratni put od Kruševa, Dubrovnika, Zadra, da ne kažemo sad malo sjevera i Dinaru, Oluju završio, išao sam, znači poslije Oluje sam se umirovio, nisam više, baš me nije više ljubilo ni vojska, nisam mogao više izdržati to, je malo pritisak, iskreno više to nije bilo to kao prije. I eto, imao sam titulu neku, ja sam zapovjednik voda, imao sam čin, dobio sam čin satnika, tako sam umirovljen i imam orden za hrabrost. To, eto, hvala mojim kolegama na tome što su me predložili, doista nema više šta reći. Eto. I to su ipak bili lipi dani, posebno kad se sjetim mojih početaka, onda smo bili maltene djeca, nismo ni znali šta nas očekio, ali eto, Bogu hvala. I bilo je tu lijepih dana, naravno i tužnih. Izgubili smo puno naših kolega, prijatelja, tako da bude mi teško nekad pričati. Zamjenik zapovjednika te kasni zapovjednik prve bojne 4. gardijske brigade Hrvatske vojske Ivan Zelić poslao je znakovitu poruku braniteljima u svom obraćanju. Pa evo, kao što ste čuli, dakle, ovdje se stvarala ta prva bojna 4. gardijske brigade, koja je u biti bila temelj stvaranja najvećeg dijela 4. gardijske brigade. Ovdje je bilo u lipnju 1991. 400 i nešto pripadnika Hrvatske vojske. Jedan veliki dio bili su prije nastanka Hrvatske vojske pripadnici jedinica za specijalne namjene. Jel? Najviše njih 136 je došlo tu u Resnik 1.6.1991. godine i zapovjednik njihov je bio Gento Međugorac pokojni, koji nažalost u rujnu 1991. godine poginuo kod Zelenog hrasta u nikad razjašnjenim okolnostima. Dakle, tu su bili prvi pripadnici 4. gardijske brigade i jedan dio, jedna satnija je ustrojavana ovdje od onih
najboljih sinova iz ovog područja, ovog bazena Kaštelanskog, Solinskog, Splitskog, gdje je ustrojena dakle jedna postrojba, jedna satnija posredstvom ureda za obranu. Dakle, evo, prva bojna sastavljena je pretežito od jedinice specijalne namjene, to su pripadnici koji su već prije prošli Plitvice, Pakrac, već su praktično prošli i obuku i određena iskušenja i opasnosti. U sklopu obilježavanja slavljena je i sveta misa za sve poginule i nestale, koju je slavio don Damir Vuletić, a pjevanjem uveličala policijska klapa Sveti Mihovil. Ukrašće bura bije, dok mu mrtve groba krije, dok mu živo srce bije. Znamo da nije bilo lako. Svi ste vi svjesni što ste sve proživjeli i na koji način se to sve odvijalo. Ali hvala Bogu, došli smo do slobode i zahvalni smo i Bogu, zahvalni smo svima vama što ste sebe izložili da bi naša domovina bila slobodna. Topovi su i puške utihnuli, međutim neke druge borbe se nastavljaju voditi, na poseban način one duhovne borbe između dobra i zla. I zato nam je itekako potrebna pomoć i potreba nam je blagoslov s neba. I neka Gospodin blagoslovi naše zajedništvo, neka blagoslovi naša prijateljstva, neka blagoslovi naše obitelji i generacije koje dolaze nakon nas. Jer nažalost vidimo mnogi naši sunarodnjaci kako su odselili i kad gledamo statistike na popisima stanovništva kako se taj broj sve više smanjiva, kako kaže ona pjesma, sve nas manje ima tu godinu po godinu. Zato od Gospodina molimo blagoslov za našu domovinu. Osim pripadnika prve bojne i njihovih obitelji, svijeće su upalili i vijence položili zamjenica gradonačelnika Kaštela Jadranka Matok-Bosančić te predsjednik Županijske skupštine Splitsko-dalmatinske županije. Dakle, okupili smo se ovdje da obilježimo osnutak prve bojne 4. gardijske 1. lipnja 1991. Ja sam tada bio u trećem srednje, sjećam se da je počeo domovinski rat i da smo svi bili nekako u strahu i brinuli se što će biti s nama. A momci ovdje koji su došli i vojska koja se ovdje osnovala i krenula, nama je pružila zaštitu i sigurnost. Pouka je sljedeća, dakle države nema bez vojske, a narod bez države i vojske je sigurno na vjetrometini i prijeti mu nestanak, prijeti mu kraj, završetak. Mi možemo zbog toga biti zahvalni, moramo biti zahvalni ljudima koji su došli tu, stali u obranu domovine, riskirali svoj život, mnogi su dali svoj život za domovinu i njima vječna hvala na svemu. Evo, kao što sam rekla, meni u ime grada Kaštele osobita čast što sam mogla danas ovdje prisustvovati na ovo veliko obilježavanje rođendana prve bojne 4. gardijske brigade. Posebno sam istaknula da su oni ostavili neizbrisiv trag u stvaranju Hrvatske države i na tome im velika hvala. I hvala im što imamo Hrvatsku koju živimo. Također mi je velika čast i s osobitim poštovanjem i s velikim pijetetom mogu reći za one koji su položili svoj život na oltar domovine, da im bude vječna slava i hvala. Vječno ćemo im biti zahvalni. Šimundić je komentirao današnji status branitelja i ukazao na problem PTSP-a. Najprije svaka se država treba brinuti za svoje branitelje, za veterane, ne samo država, nego svi ljudi. Dakle, da tu zahvalnost i poštovanje pretoče u konkretna djela. Glavni problem naših branitelja je PTSP, to jest velika stopa samoubojstava i tu treba stvarno se pobrinuti još više da toga bude manje. Ali poruka je i da ne ovisi to samo o državi, to ovisi o društvu, o narodu, o ljudima,
dakle da se oni osjećaju poštovano i da njihovo dostojanstvo proizlazi iz i našeg ljubavi i odnosa prema njemu, tako da onda unutarnji motiv bude za život veći. Nije sve materijalno, ali sigurno i u to ima veze. A iz prve bojne ističu kako su ovakva druženja bitna za branitelje jer ih je svakim danom sve manje. Ova druženja su bitna jer ovdje su nastale sve, znači 4. gardijska brigada, tu smo se podijelili, znači ovo je nastala prva bojna i ono, u Resniku se okupilo, ovdje se širilo dalje za Imotski, za Sinj, Drniš i ostali. I ovdje smo mi krenuli dalje u rat na Kruševu. Znači im puno, mada nas je sve manje i manje, svako malo nam ljudi umiru i to puno nam mladi ljudi umire, tako da je malo, evo nas tu umiru svega stotinjak sad ima, a inače nas je to znalo biti puno više, ali svaki dan bolest, umiranje i ostalo. Za sve uzvanike i goste nakon ceremonije organiziran je prigodni domjenak i braniteljsko druženje.